Od preuzimanja dužnosti direktora Hercegnovskog doma zdravlja prisutni su problemi u funkcionisanju, ali i u odnosu sa dijelom zaposlenih. Koji su uzroci toga i kako vidi rješenje? O tome, ali i drugim temama, u emisiji U četiri oka sa Ninom Alorić govorit će vršilac dužnosti direktora doma zdravlja Aleksa Đekić. Srijeda u 20 časova na programu Radio Televizije Herceg Novi.